Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jedan otvoreni studio. Austrijski kulturni forum Zagreb u suradnji s Austrijskom čitaonicom Gradske i sveučilišne knjižnice Osijek i ostalim ustanovama u kulturi grada Osijeka u razdoblju od petka 10. do utorka 14. studenog ove godine organizira 8. za redom Dane austrijske kulture u Osijeku, koje danas najavljuju moji gosti, a to su redom Ljerka Hedl, ravnateljica Gradskih galerija. Dobar dan. Siniša Petković, voditelj Austrijske čitaonice Gradske i sveučilišne knjižnice Osijek. Dobar dan. Lijep pozdrav. I Dražena Vrselja, poslovna ravnateljica Hrvatskog narodnog kazališta u Osijeku. Dobar dan. Hvala na pozivu. Dobar dan. Za sam početak, godina kulture između Austrije i Hrvatske bliži se kraju. Mnogi nisu uopće upoznati sa tim konceptom i što se sve događalo. Zašto je ona bila tako značajna? Pa preznačajna je ova godina kulture Austrija-Hrvatska, jer je Austrija i Hrvatska i posebice Osijek unazad puno godina u lijepoj, prije svega kulturnoj suradnji, a onda i političkoj i gospodarskoj, možda malo manje gospodarskoj, ali i sportskoj suradnji. Dakle, i ove godine u godini kulture Osijek je obilježio to dugogodišnje kulturno prijateljevanje sa Austrijom i sa Austrijskim kulturnim forumom. Već ljetos na Osječkom ljetu kulture, 17. ljetu kulture, sa St. Pölten austrijskim baletom, sa gala večeri koja se dogodila 4. srpnja. Kako je rasla ova suradnja, tako su rasli i razvijali se Dani austrijske kulture u Osijeku. Pa je ovo prilika da se prisjetimo početaka, ali i samog razvoja. Pa tako je. Taj koncept Dana austrijske kulture u suradnji, odnosno u organizaciji Austrijskog kulturnog foruma iz Zagreba je počeo relativno skromno. Dakle, kao jedan skroman koncept suradnje nekoliko ustanova u kulturi, odnosno nekoliko općenito ustanova u gradu Osijeku i Austrijskog kulturnog foruma, ali se on svake godine sve više razvijao. 2010. godine je pod vodstvom tadašnjeg direktora gospodina Kristijana Ebnera Austrijskog kulturnog foruma to i započelo i onda se svake godine sve više razvijalo. Dakle, onda su uključene i neke ustanove koje možda nisu i jednostavno postalo je sve veće i sve nekako i traženije možda, a i posjećenije. Neke ustanove u nekim godinama nisu uključene. Na primjer, imamo Muzej likovnih umjetnosti koje ove godine nije, ali svake godine je nešto drugo i taj koncept se mijenja i razvija i dograđuje svake godine. Da, ove godine, kako sam rekla i u najavi, Dani austrijske kulture ujedinjavaju najjače zapravo kulturne institucije u gradu. Pa je sada vrijeme da predstavimo program. Oko toga ćemo, vjerujem, puno i razgovarati, budući da je uistinu bogat i raznolik. Pa je vrijeme da krenemo sa samim otvorenjem. Ko će? Evo ja ću, kad je kod nas otvorenje. Dobar dan još jednom. Dani austrijske kulture doista imaju već tradiciju u Osijeku. Sve je započelo s nekakvom prvom informacijom od Austrijskog kulturnog foruma iz Zagreba, gdje su se doista praktično počele događati nekakve kulturne manifestacije u gradu Osijeku. I evo sad već ne znam koju godinu za redom je otvaranje u stvari uvijek u Hrvatskom narodnom kazalištu u Osijeku, pa tako i ovaj puta imamo gostovanje baleta iz St. Pöltena. To je jedan grad pokraj Beča, nekih 60 kilometara. Bez obzira što pored sebe ima jednu takvu europsku prijestolnicu, ne samo kulture, nego doista u punom tom izrazu jedan veliki europski grad. Oni su uspjeli zadržati jedan identitet, barem što se to kulturnog izričaja tiče, i njeguju, dakle imaju baletnu, kako bi mi to rekli, nekakav fakultet, u stvari baletni, imaju akademiju baletnu i imaju sjajne projekte i ove godine su došli na Osječko ljeto kulture, gdje je bila gospođa Ljerka, predsjednica Oljka, i gdje je, evo, ja joj se ovim putem i zahvaljujem, prepoznala tu silnu važnost i da se takav jedan projekt stavi na Osječko ljeto kulture upravo kao kruna te suradnje Austrije i Hrvatske u godini prezentacije austrijske kulture u Hrvatskoj. I onda smo odlučili, evo, uoči Dana austrijske kulture, tu predstavu koja je bila sjajna na Oljku i nije baš mogla primiti puno ili imate ograničen gabarit stolaca u rektoratu, da se ponovno dogodi u HNK u Osijeku. Ja, građane, ljubitelje baleta, predstavu sam gledala, je
iznimna, izvrsna, sjajna predstava mladih plesača, jer vam je Akademija u St. Pöltenu rasadnih baletana diljem Europe, kazališta i pozornica. Veliki dio njih na kraju pleše u državnoj operi u Beču. I možemo ih gledati na novogodišnjim koncertima iz Beča. I zaista je prilika da se pogledaju ovi plesači kod nas u HNK u Osijeku. Ono što je interesantno da je ulaz slobodan. Dakle, ulaznica nema, vrata se otvaraju pola sata prije 19 sati. Jednostavno uđete, sjednete i imate nekakvih 80 minuta istinskog baletnog užitka. Evo pa dobrodošli svi. Ovdje je riječ dakle o Europa Balet koji je zapravo cijeli dan glazbeno-scenski program. To je cijeli glazbeno-scenski program gdje je cijela, ono što je možda specifikum toga, oni su ga prozvali gala baletna predstava, jer je kolaž više brojeva klasične glazbe, malo Straussa, malo džeza, malo moderne. Dakle, sve to možete vidjeti u tih nekakvih 80 minuta. Sjajni plesači, odlična glazba, sjajna koreografija. Jako dobra predstava, kažem, sad ćemo je vidjeti tko zna kad opet. I zatim 11. studenog u 20 sati bit će otvorenje jedne izložbe. Jedne izložbe Marka Lulića u galeriji Waldinger. A sad ja opet kako dugo pamtim moram reći da je galerija Waldinger i gradske galerije kao ustanova u kulturi na neki način su osnivač od prvih dana austrijske kulture. Waldinger je bio taj koji je dočekao sa izložbom, sa manjim solističkim ili komornim glazbenim događajem. A onda smo još prelazili u Arheološki muzej i Muzej Slavonije i Big Band, to će mi Siniša se pomoći prisjetiti. Big Band je 2 godine za redom sa izvrsnim programom zagrmio sa jazz glazbom u prostoru glavne straže, ne smijem reći, Arheološkog muzeja. Dakle, gradske galerije su i grad Osijek stajale od prvih dana austrijske kulture sa Austrijskim kulturnim forumom u organizaciji i to sa velikim prijateljstvom i srcem, jer smo sa Konstantom u Austrijskom kulturnom forumom, gospođom Emom Šolčić, od prvih dana i davnih dana zajedno. Mijenjali smo možda direktore Austrijskog kulturnog centra Georga Kristijana Laka i sada je aktualna gospođa Suzan Ranecki. Dobro nam došli. Dakle, oni su već naši prijatelji. Tako je i Austrija, to moram reći, prijatelj Hrvatske naravno, ali grada Osijeka posebice. I dr. Alojz Mok je veliki prijatelj grada Osijeka i dolazio je u grad Osijek u nekim davnim vremenima Domovinskog rata. U priznavanju Hrvatske bila je prva Austrija. Dakle, to prijateljstvo u tom političkom smislu traje jako dugo i eto, zato mi je čast da gradske galerije i galerija Waldinger i ove godine sudjeluju u 8. danima austrijske kulture sa izložbom Marka Lulića. Što nam možete još reći o izložbi? Što će se sve na njoj moći vidjeti? Reći ću vam da je veliki umjetnik Marko Lulić. Rodio se u Beču, živi i radi u Beču na njihovoj Akademiji likovne umjetnosti, ali je podrijetlom iz Hrvatske i on je opet naš. I on je opet poveznica toga prijateljstva. Dakle, on dolazi u galeriju suvremene umjetnosti sa suvremenim izričajem, sa 3 video rada i performansom. Tema su spomenici i referiranje na velikog arhitektu Bogdana Bogdanovića koji je živio u Beču. Dakle, dođite 11. u 20 sati. Dobrodošli u galeriju Waldinger. 13. studenog počinje i filmski program u kinu Uranija. Tako je, evo, svake godine u Dane austrijske kulture uključeno je i gradska kina, odnosno kino Uranija. Imamo 2 biografska filma. Jedan je o velikom austrijskom slikaru Egonu Schileu. Dakle, to je jedna priča o njegovu životu, o njegovu radu, stvaralaštvu i onako prikazan je njegov više privatni život koji je možda većini, odnosno ne možda već sigurno prilično nepoznat. Drugi film je o velikom austrijskom
spisatelju Štefanu Cvajgu. Također isto jedna biografska priča, lijepa, topla i evo, ovom prilikom pozivam sve koji su ljubitelji europskog filma, znači nešto što nije standardno relativno na našim televizijskim ekranima, da dođu pogledati i nauče nešto o ovim velikanima austrijske umjetnosti. Osim toga, 13. studenog u 17 sati bit će održano čitanje i scenska izvedba povodom 300. godišnjice rođenja Marije Terezije, tako da se i to na taj lijep način obilježilo. Tako je, ova godina je zaista godina rođenja jedne velike carice koja je bila i naša carica. I mislim da rijetko ko ima priliku doživjeti ovakvu okruglu obljetnicu i nastojali smo dobiti što se tiče samog programa nešto što bi obilježilo zaista taj veliki događaj. Na Filozofskom fakultetu u suorganizaciji s Odsjekom za njemački jezik i književnost docentica doktorica Štefan Jug je organizirala i dolazak gospodina, samo malo, kako se zove, Hannes malo ima neobično prezime, Etzelhofer, Die Kaiserin als Privatmensch. Dakle, carica kao privatna osoba. To će predavanje biti zapravo prikaz također njezina privatnog života. Dakle, nešto što također većina građana i onih koji nešto znaju o samoj carici ne znaju. Dakle, nešto što je iz njezinog privatnog života, njezina djeca, njezini brakovi i kako je vladala. A to će biti uprizoreno na način da bude dovedena i scenska skupina koja će pokazati neke dijelove iz tog predavanja. I dan nakon toga selimo se napokon u austrijsku čitaonicu. Tako je, u Gradsku sveučilišnu knjižnicu Osijek, gdje ćemo imati priliku vidjeti jednu izložbu u organizaciji udruge Kalliope Austrija. Izložba se zove Žene u društvu, kulturi i znanosti. Dakle, to je izložba koja nastoji pokazati koliko su u ovih proteklih 200 godina u Austriji na neki način žene bile zanemarivane, a koliko zapravo postoji žena koje su pridonijele razvitku austrijske kulture i bile one obične, možda neke siromašnije građanke ili bile na nekom položaju ili iz nekog plemenitaškog roda ili na nekom drugom položaju, dakle udane za neke bogate Austrijance. U istom tonu će se održati nakon otvorenja izložbe i predavanje koje će održati docentica doktorica Štefan Jug. Dakle, žene koje su zadužile austrijsku povijest i kulturu. Kada je u pitanju kultura i sve ono o čemu smo sada pričali, što biste rekli koje su nam dodirne točke? Evo primjerice kada je u pitanju kazalište, a po čemu smo apsolutno različiti i što možemo učiti jedni od drugih? Dakle, kad imate veliku nacionalnu kuću kao našu s projektima tipa dramskih ili opernih predstava, to su veliki projekti da bi s njim mogli otići negdje na gostovanje u Austriju ili dovesti takvo jedno veliko, osim evo recimo ako je potpomognuto kroz Austrijski kulturni forum. Međutim, meni je iznimno drago, ja moram samo nadopuniti moje drage kolege, naime, Hrvatsko narodno kazalište u Osijeku sa ovom baletnom predstavom St. Peltena, gospodin Filip Price sutra dolazi na večer. Ja ću ga povesti i moram najaviti ovdje sutra, dakle u četvrtak, je otvaranje jedne izložbe u Muzeju likovnih umjetnosti koja se zove Pantarej. Pantarej je jedan projekt razmjene, kulturne razmjene između Austrije i Hrvatske. Naime, Savezno austrijsko ministarstvo za vanjske poslove i integraciju i europske projekte je ove godine, dakle 2017. godine, izabralo Hrvatsku kao težište njihove izvozne inozemne kulture. Dakle, jedna suradnja Hrvatske i Austrije je rezultirala jednim trojnim projektom koji započinje sutra u Muzeju likovne umjetnosti s jednom izložbom, a Hrvatsko narodno kazalište u Osijeku će koncem travnja sljedeće godine imati jednu zajedničku koprodukciju sa ljudima, gostima, umjetnicima iz Austrije, iz Graca, jer se radi jedan projekt praizvedba
pod nazivom Pantarej koncerta gdje će biti obrađena dijela Haydna, Dore Pejačević i Franje Krežme, gdje će profesor Edo Mičić, koji inače Hrvata, predaje u Gracu, radi u Gracu, dirigira u Gracu, zajedno sa našim Filipom Pavišićem raditi jedan trojni koncert koji će imati izvedbu i u Slavonskom Brodu i u Vukovaru, jer je to dio jedne prekogranične kulturne suradnje pod motivom je li granica mog jezika i granica mog jezika je granica mog svijeta, je li to baš tako? Jedan od stvari će biti i uglazbljenje poezije Delimira Rešickog, dakle jedan veliki ozbiljan projekt koji otvara vrata Hrvatskom narodnom kazalištu u Osijeku za rad u Austriji, a osim toga moram se i to pohvaliti. Dakle, balet St. Peltena dolazi da bi razgovarali o zajedničkoj baletnoj produkciji 2019. godine, jer smo trebali ići u jednu produkciju Malog princa. Oni imaju premijeru Malog princa u St. Peltenu sad u polovicom prosinca mjeseca. Nadam se da ćemo napraviti pod pomoć i izradu njihove kostimografije, ali to ćemo sutra razgovarati. Dakle, doista HNK, bar što se HNK u Osijeku tiče, doista jedna vrlo, vrlo ozbiljna, plodonosna i nadam se dugotrajna suradnja sa Austrijom. I na tome mi im hvala od srca. Iz ovoga primjera možemo zaključiti da, barem što se kazališta tiče, dodirnih točaka je mnogo. Naravno, u financije njihove i naše nećemo ulaziti, ali mogućnosti se, zahvaljujući suradnji s njima, otvaraju. Vjerujem da je tako i primjerice kada je u pitanju literatura i ostatak kulture. Apsolutno. Mislim, Austrija je tu u velikom segmentu financijer, odnosno apsolutni financijer što se tiče same literature koju mi dobivamo. Dakle, od samog početka kad je Austrijska čitaonica počela s radom 1995. godine, svu građu koju dobivamo građa je dar Republike Austrije, odnosno Ministarstva vanjskih poslova i Vlade Republike Austrije, i svake godine u visini nekih 1200 eura mi dobijemo građu iz Republike Austrije koja je nama dar i koju mi možemo odabrati, koju ćemo, ali koju dobivamo paketima zapravo iz Republike Austrije. Austrija na taj način i organizacijom svih tih kulturnih događanja zapravo nastoji pokazati da austrijska kultura opstoji i dalje na ovim područjima, ali i da oni u stvari žele pokazati da ne žele da ih se veže isključivo za caricu Sisi, za Mozarta, za Haydna, već da austrijska kultura postoji i živi dalje, da je ona suvremena i bogata kao što je bila i nekad davno. Evo, budući da ste od prvih dana uz dane austrijske kulture, što biste rekli kako se mijenjala percepcija Osječana što se tiče upoznavanja sa austrijskom kulturom i upoznavanja sa povezanosti ove dvije kulture? U likovnom smislu u galeriji Waldinger gotovo svake godine i mimo Dana austrijske kulture događa se suradnja, naročito recimo sa Gracom, Max Auffischerom koji je naš dragi prijatelj. Dakle, puno likovnih događanja u galeriji Waldinger, ali i u galeriji likovne umjetnosti gdje je sada aktualni Pantarej događaj o kojemu je Dražena lako lijepo govorila, koji je sutra otvara svoja vrata i svoje umjetničke domete u toj suradnji, trojnoj suradnji. Dakle, ne samo likovnost u galeriji Waldinger, nego i galeriji likovnih umjetnosti, sada muzeju likovne umjetnosti, ali i druga područja glazbe, naročito glazbe, uvijek je nekakva glazba poveznica i otvara puteve većim projektima kao što su nekakav dramski program ili nešto što moram reći, što sam jako sretna i što mi je sada stalno na pameti da vam izgovorim. Dakle, kako se ljetos taj St. Pelten, Bože, sad taj novi grad s kojim smo se sprijateljili, dolazi nam i pokazuje nam svoj vrhunski umjetnički balet. U St. Peltenu je i nogometni klub Osijek ljetos otišao i odigrao utakmicu sa Austrijom
nisu slavno prošli kao Osijek, ali to nije bilo važno. Važna je bila ta atmosfera i taj događaj i povezanost, ne samo kulture, nego i športa. Osijek je oduvijek bio srednjoevropski grad. Dakle, bili smo nekada Austro-Ugarska, pa smo bili Srednja Europa. Sada smo od 2013. Europa. Austrija nam je često partner na Osječkom ljetu kulture 2013. Kad smo ulazili u Europsku prijestolnicu, ona nam je bila partner i povela nas je za ruku u tu veliku europsku zajednicu. Što još možda je specifično i zanimljivo u kulturi ili čak literaturi Austrije, a da možda nije poznato široj javnosti? Pa, mislim, svaka kultura i književnost ima svoje specifičnosti, ali kroz ovaj rad koji već 8-9 godina radim kao voditelj austrijske čitaonice, može se zapravo vidjeti koliko su slične naše kulture i koliko toga zapravo mi imamo zajedničkog i baštinimo od same Austro-Ugarske monarhije i od tog zajedničkog života koji je bio zajednički stotinama godina. A neka specifičnost, pa ne mogu sad reći da je austrijska kultura po nečem puno specifičnija. Oni imaju možda puno bogatije financiranu kulturu nego budući da su i bogatija zemlja i da imaju puno više sredstava za takve stvari, pa na taj način oni financiraju i kod nas i oni zaista kroz te austrijske knjižnice i kroz organizacije takvih kulturno-animatorskih, odnosno kulturno-promotivnih aktivnosti pokazuju koliko je ta njihova kultura bogata i jaka i na taj način je i održavaju. Pogotovo i najviše u zemljama koje su bile dijelom nekad velikog carstva, odnosno velike Austro-Ugarske monarhije, ali i šire. Dakle, to austrijskih knjižnica ima i na području bivšeg Sovjetskog saveza. Dakle, cijeli taj istočni blok, čak Tadžikistan i Kazahstan i u Izraelu i u Turskoj. Dakle, prilično su raširene. U što se tiče same Republike Hrvatske, najstarija i na neki način prva među jednakima je austrijska čitaonica u Osijeku, a nakon toga 2011. je otvorena u Rijeci pri Filozofskom fakultetu, u Zadru 2013. na dan ulaska Hrvatske u Europsku uniju i 2015. u Zagrebu pri Filozofskom fakultetu. Dakle, one su više tog nekog akademskog sveučilišnog karaktera i namijenjene su studentima i profesorima germanistike. A austrijska čitaonica je središnja knjižnica u Osijeku, središnja knjižnica Austrijanaca u Republici Hrvatskoj. Dakle, jedna od 9 središnjih manjinskih knjižnica i obavlja i narodnu i sveučilišnu funkciju. Prvenstveno je narodna, dakle, zato što je knjižnica koja zadovoljava potrebe austrijske nacionalne manjine, ali je i sveučilišna, budući da je integralnim dijelom gradske i sveučilišne knjižnice Osijek. Isto pitanje što se tiče kazališta. Pa gledajte, HNK u Osijeku već 20 godina održava novogodišnji koncert. Pa smo se usudili malo komparirati s bečkim koncertom, koliko možemo uopće u granici naših financija. Ono što isto, što bi ja rekla Austrijancima i Hrvatima, to jest da silno i oni kao i mi drže do svoje tradicije, nacionalne i kulturne baštine. Ne možemo se naravno s njima uspoređivati gospodarski, pa to onda znači i ako ćemo gledati financije u domeni kulture. Ono recimo što sam danas slušala malo koliko sam mogla ministricu kulture u Saboru vezano za kulturu i što mi se jako sviđa i što pozdravljam, a to je vani zaživjelo. Znači da smo na tragu da ipak neke stvari pokušavamo u datim granicama financijskih mogućnosti prenijeti ovdje, a imamo dobru bazu, naši ljudi doista vole i kazalište. To je da se pronalaze dodatna sredstva i u tim okvirima pokreću projekti poticanja recimo kulture 54+, znači za onu, usuđujem se reći, treću dobnu grupu, jer mi za tu našu treću dobnu grupu uglavnom pričamo o tome kolike su nam mirovine i kako teško ti ljudi koji su u mirovini žive, a ove neke segmente zanemarujemo. Doista kazalište prati taj dio sa nekakvim povoljnim cijenama, povoljnim pretplatama. Doista brinemo o tim ljudima i voljela bih kad bi HNK u Osijeku
obzirom da smo preko EU projekata evo sad povukli ogromna sredstva za idejnu projektnu dokumentaciju, ali ide se zaista u jednu veliku obnovu HNK u Osijeku, da pronađemo mogućnosti da apliciramo nekakve projekte i za to što je ministrica rekla 54+. Kad mi netko kaže šta ti rade ovi mali iz vrtića u kazalištu, šta ih vodaš po kazalištu, to su mali pingvini, imaju 3,5-4 godine. Ja kažem ne, samo vi njih dovedite. Kad smo jednom bili u Beču, bila je baš gospođa Ljerka, mi smo se silno čudili šta rade ona mala djeca po muzejima. Oni su toliko mali da se nauže, drže, ali ih oni navikavaju. Dakle, od svoje 4., 5. godine samo da vidite malo veliki luster, veliku zgradu, pa im se nešto sukladno njihovoj dobi koliko razumiju prezentira. Dakle, pa onda ova aktivno stanovništvo, pa sad dođemo do tih 54+ i tako dalje. Mislim da se tu može puno toga još, pogotovo kroz EU fondove i projekte, puno toga zašto, barem što se HNK tiče i kazališta i kulture, tog segmenta postići. Evo, sa nadom da će se ovo sve i ostvariti, završit ćemo današnji razgovor. Vama hvala na gostovanju i vidimo se na 8. danima austrijske kulture u Osijeku. Hvala vama. Poštovani gledatelji, pratili ste još jedan otvoreni studio. Do sljedećeg puta, lijep pozdrav.